Di ste ljudi i dobrodošli na kanal Auslander. Danas ćemo pogledati 10 najboljih inovacija koje dolaze iz Njemačke. Kladim se da niste znali da su neke od njih upravo iz Njemačke. Ajmo odmah na prvi. Počinjemo s inovacijom koja je revolucionirala mobilnost, automobilom. Godine 1886. njemački inženjer Karl Benz predstavio je patent Motorwagen. Benz patent Motorwagen. Prvi automobil masovne proizvodnje sa motorom sa unutarnjim sagorijevanjem. Ovaj izum otvorio je put modernoj automobilskoj industriji, koja i dan danas oblikuje naše živote. Nastavljamo s otkrićem koje je revolucioniralo medicinu i znanost. X zrake. Godine 1895. njemački fizičar Wilhelm Conrad Röntgen slučajno je otkrio te nevidljive zrake koje omogućuju rentgensko snimanje ljudskog tijela bez invazivnih metoda. Rengenska tehnologija iz temelja je promijenila dijagnostičke postupke u medicini. U 90-ima je njemački Fraunhofer institut predstavio još jednu revolucionarnu inovaciju, MP3 format. Svi ste čuli za ovo. Ovaj komprimirani audio format po prvi puta je omogućio pohranjivanje i prijenos glazbe visoko kvalitete sa malom veličinom datoteke. Postavio je temelje za digitalnu glazbenu revoluciju i razvoj usluga streamanja glazbe. Njemački inženjer Rudolf Diesel izumio je diesel motor koji nosi njegovo ime u kasnom 19. stoljeću. Ovaj je motor revolucionirao industriju i transportni sektor jer je bio učinkovitiji i štedljiviji od prethodnih motora. Dizelski motor se i danas koristi u mnogim područjima. Osvrćemo se na 15. stoljeće kada je njemački izumitelj Johannes Gutenberg izumio moderno tiskanje knjiga pokretnim slovima. Ova je inovacija omogućila masovnu proizvodnju knjiga i pomogla širenju znanja i informacija. Izum aspirina seže do njemačkog kemičara Felixa Hoffmana. Krajem 19. stoljeća razvio je učinkovitu metodu proizvodnje acetilsalicilne kiseline koja se danas koristi kao lijek protiv bolova i razređivač krvi. Njemački inženjer Konrad Zuse napravio je prvo radno računalo Z3 i to još davne 1940. godine. Ova prekretnica u računalnoj tehnologiji utrla je put digitalnoj revoluciji i razvoju modernih računala. U 19. stoljeću njemački kemičar Friedrich Wöhler prvi je uspješno sintetizirao organski spoj. Ovaj napredak bio je prekretnica u kemiji i postavio je temelje za modernu kemijsku industriju. Njemačka je poznata po svojoj pionirskoj ulozi u području obnovljivih izvora energije. Njemački Energiewende uključuje prijelaz fosilnih goriva na obnovljive izvore poput sunca i vjetra. Ovaj je pristup privukao globalnu pozornost i otvorio put za održiviju energetsku budućnost. I na vrhu ovog našeg popisa nalazi se otkriće koje je revolucioniralo medicinu. Antibiotici. Iako je škotski istraživač Alexander Fleming otkrio prvu antibiotsku tvar, proboj u proizvodnji i upotrebi penicilina potaknuli su njemački znanstvenici kao što su Ernest Chain i Howard Florey. Antibiotici su spasili nebrojene živote i kamen su temeljac moderne medicine. Ovo su bili 10 najboljih njemačkih inovacija koje su utjecali na svijet kakvog danas poznajemo. Njemačka ima impresivnu povijest istraživanja i tehnologije koja je došla do izražaja u mnogim područjima u svijetu i u povijesti. Koji bitan izum vam pada na pamet, a ja ga nisam naveo u videu? Napišite mi u komentare. Vidimo se!